Mislim da ćemo još dugo čekati. A što manje budemo radili, dužina će biti sve duža, dok naše institucije ne budemo počeli prihvaćati, razumijevati i graditi na način koji će omogućiti samostalnost, profesionalnost i etičnost. Političko sukobljavanje oko takvih institucija kao što su pravosudne, političko sukobljavanje oko takvih institucija kao što su kao što je DORH, je nešto što ozbiljno ugrožava mogućnost najboljega izbora u Hrvatskoj. Odsustvo bilo kakve spremnosti da se o tome razgovara i pretvaranje svakoga postupka izbora u najžešće političke sukobe predstavlja veliko ograničenje za izbor i veliko ograničenje za svakoga onoga ko treba podržati bilo koji izbor.